Na brojevni pravac trebamo smjestiti ove brojeve 3 četvrtine, 14 četvrtina, 4,1 četvrtina i 1,1 polovina. Ok, zadano je da je razmak između 1 i 2 2 cm, onda je ovo 2 cm, i ovo 2 cm itd. I što sad treba napraviti? Podijelimo na pola i još jednom na pola. Znači, između 2 i 3 na pola i onda još ovo, ovo je 5 mm. Znači sad dijelimo po pola. Sad smo dobili četvrtine, 1, 2, 3, 4 četvrtine. Kužimo? Znači ovo je jedna četvrtina, ovo su dvije četvrtine, ovo su tri četvrtine, znači ovdje nam je točka 3 četvrtine. Smjestili smo prvi. 14 četvrtina je, sad smo rekli, to je 3,2 četvrtine. To je peti razred, ne znaju kratiti. Glupost novog kurikuluma, da ne krate. Znači, to isto kao da piše 3,1 polovina. Znači, da vidimo, između 3 i 4 podijelimo na pola. I onda ovu duljinu, dužinu dijelimo na pola. Onda ovu dužinu dijelimo po pola. Jel? Znači, ovdje je 5 mm 5. Jel? I sad, 3,2 četvrtine, to je isto koji 3,1 polovina. Znači, ovdje ćemo napisati 14 četvrtina. Je isto što i 3 četvrtine je isto što i 3,1 polovina. Bez obzira što oni nisu učili ovoga, nije, sad sam se iznervirao, ovo je 2 četvrtine. Jel? Ovo je, kad skratimo, to je 1 četvrtina, ali oni nisu učili kratiti. Ali 2 četvrtine, znači ovo je 1 četvrtina, 2 četvrtine. 1, 2, znači polovina. I sad imamo 1,1 polovina. Ovdje, znači ovdje su 2 četvrtine ili 1 polovina, to je na istom mjestu. Znači, 1,1 polovina je ovdje. To nam je 1,1 polovina. Na ovom mjestu, ova tu točka. 3 četvrtine su tu. 4,1 četvrtina. Znači, ovo moramo podijeliti na pola i još sve po pola. Znači, sad smo dobili 1 četvrtina, 2 četvrtine, 3 četvrtine i 4 četvrtine. 4,1 četvrtina je ovdje. Znači, ovdje je 4,1 četvrtina, znači to je, evo ja sam smjestio sve. Znači 3,2 četvrtine je isto što i 3,1 polovina je isto što i 14 četvrtina. To je na ovom mjestu. Ako ne vjerujemo, pišemo 14 podijeljeno sa 4, kalkulator će reći 7 polovina i onda 3,5. Znači to je 3,5. Nema veze što nisu učili decimalne brojeve. To je opet glupost novog kurikuluma da ne uče decimalne brojeve. Ali onda i pilaju, onda samo malo drugačije okrenu pa opet uče decimalne brojeve. U stvari radi decimalne brojeve, ali kao ne uče. Dobro, znači ovdje nam je 4,1 četvrtina. Ova točka. 4,1 četvrtina. To je 4,25. Bez obzira što nisu radili decimalne brojeve, ali to i dalje postoji tu. 14 četvrtina je 3, znači 14 četvrtina je 3,2 četvrtine, 3,1 polovina. Znači to je točno na pola između 3 i 4. Gotovo. 1,1 polovina, znači 1 cijelo i još pola. Ovo je četvrtina, ovo su dvije četvrtine, u stvari to je nakon kraćenja 1 polovina. Znači ovdje nam je 1,1 polovina. 3 četvrtine, 1 četvrtina, 2, 3, 4 četvrtine. Znači 1 cijelo ili 4 četvrtine, to je isto. Eto, to je to od nas za vas. Nadam se da ste nešto shvatili. Blago nama s novim kurikulumom. To je radio neko ko mrzi matematiku.